Zvonimir Boban kao kapetan je otišao kod Čire Blaževića i zamolio ga da ipak riješi taj problem. A mi smo, ajmo reći, napravili jedan mali bojkot, nismo ostali na večeri, nego smo otišli u obližnje selo gdje je bila jedna pizzerija i od negdje od 9 pa do ponoći smo tamo sjedili, jeli pice, smijali se, zezali se, dok je naravno naš selektor Čiro bio lud tamo, molio nas da se vratimo, međutim dok on nije rekao da je sve sređeno, tek onda smo se vratili nazad.